Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju o čovjeku. Nadam se da ste još uvijek u pravom blagdanskom ozračju i da su sve one nekakve poruke koje smo imali svih ovih blagdanskih uskrsnih dana, da su nam ostale kao voditeljice za sve prepreke koje ćemo imati u svakom sljedećem danu. Dakle, ono što je najvažnije je da imamo osjećaj za druge, da znamo da je obitelj važna, da se posvetimo tome. I vrlo često znam isticati onu lijepu misao majke Terezije koja je rekla: želiš li voljeti svijet, želiš li napredovati, želiš li biti uistinu velik, odi doma i voli svoju obitelj. Dakle, svi smo mi na neki način obitelj. Obitelj, to je domovina u malom. Na najbolji način, to su nam u prošloj emisiji predstavile dvije sjajne izvrsne profesorice, znanstvenice sa Ekonomskog fakulteta u Osijeku, kad su nam predstavile projekte Kreativne riznice 2019. I samo da podsjetim, o toj kreativnoj riznici govorile su i na Oxfordu. Dakle, od srca zahvaljujem na svim vašim brojnim komentarima gdje ste rekli da ste gladni upravo takvih sjajnih primjera, vjerodostojnih primjera da valja živjeti evanđelje, da valja rasti u svakom smislu, pa i u kreativnom smislu kad govorimo o kreativnoj ekonomiji. Vidjeli smo brojne projekte, ali i u tom svakom gospodarskom rastu ne smijemo zaboraviti na empatiju. Jer bez empatije, bez osjećaja za druge, nema nikakvog rasta. Duhovni rast je onaj najvažniji. Zato i danas također na neki način ova emisija je iznimno svečana, jer imam tri žene, predstavnice svojih udruga koje, vidjet ćete sami, zapravo su nadopuna svemu onome što smo saznali iz prošle emisije. Na samom početku, kao uvod u temu emisije o humanosti na djelu, vidjet ćemo i saznati sve iz spota. Što me naprijed potiče, budi ruka koja diže me, budi snaga što nedostaje, budi tu, budi tu, jer trebam te. Bori se.
pomozimo zajedno, poštovani i dragi gledatelji. Volimo se u svakome danu. O tome svaka naša emisija govori, bez obzira o kojoj temi pričamo. Draga i poštovana dopredsjednica humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač, Nives Koko-Žanić je s nama. Odmah na samom početku, evo, nadovežite se, malo su nam i suze krenule jer smo prepoznali nekih dragih ljudi s kojima smo surađivali, pa malo više o tomu. Izvolite. Dobar dan, Ana, hvala na pozivu. Evo, pozdrav svim slušateljima, svim gledateljima. Spot šalje definitivno jednu sjajnu poruku, poruku koju trebamo svi nekako imati u mislima svakodnevno, a to je da čovjek danas više nego ikad treba drugog čovjeka. Živimo u vremenu, uzburkano vremenu, užurbano vremenu, vremenu nekakvom ispunjenom profitom, interesima i brojevima. I mislim iskušenjima. Da, iskušenjima raznoraznim, i mislim da ovaj spot najbolje govori o tome da moramo imati osjećaje za druge ljude, da moramo imati osjećaje za nevolju drugih ljudi, za razno razne poteškoće s kojima se suočavaju, a naročito zdravstvene. A kad čovjeku dođu zdravstvene poteškoće, automatski nekako su popraćene i svim drugim poteškoćama, od psihološkim, materijalnim i ostalima. Tako da naša udruga, od kad postoji, upravo na taj način želi svjedočiti vjeru, na način da pomaže svakom čovjeku u potrebi, bez ikakvih kriterija u smislu rase, vjere, različitosti, različitosti nije bilo kakve. Znači, vodimo se onom da je čovjek u potrebi, čovjek u potrebi, i nikakve druge tu stvari ne dolaze, nikakve predrasude, nikakve granice. Želimo izbrisati sve te predrasude kojima smo danas itekako opterećeni. Od dana našeg osnutka 2012. godine pomogli smo preko 6700 osoba sa različitim zdravstvenim poteškoćama i različitim drugim poteškoćama koje su dolazile u Zagreb na liječenje iz svih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ta najbolje svjedoči kolika je potreba za ovakvom vrstom podrške, a s druge strane mi na dnevnoj bazi više ljudi odbijemo nego primimo. Sve ove sjajne dame koje su tu evo danas s nama, to su i naše partnerice i naše prijateljice udruge, gdje mi zajedno želimo napraviti nekakvu promjenu, jer smo svjesni da sami ne možemo napraviti ni promijeniti ni sustav ni pomoći svima, ali nekakvim ovim zajedništvom znamo da možemo napraviti puno. Zbog toga je ovaj slogan "Pomozimo zajedno", jer smatram da čovjek kao pojedinac danas ne može napraviti toliko nekakve velike promjene, ali da mi svi zajedno, zajedno i naši donatori, i volonteri, i prijatelji, zajedno sa našim inozemstvom, našim iseljeničkim organizacijama, uistinu možemo napraviti puno, i naša udruga u svakom tom segmentu upravo svjedoči svemu tome. Jer mi imamo preko 300 volontera, znači, koji nama aktivno sudjeluju, koji su istinski pokretači naše priče. S druge strane, surađujemo sa preko 30 iseljeničkih organizacija. Naša mreža donatora broji preko 190 tisuća ljudi iz cijelog svijeta. To je naša snaga i naš temelj, i jedino na taj način ćemo i moći održati ovu priču i razvijati, i na neki način, kao što ste i sami rekli u uvodu, napraviti nekakvu pozitivnu promjenu i pozitivne pomake. Ali to zapravo već radite dugi niz godina, kao i naše sljedeće goće. Prije svega, sa velikim vam poštovanjem predstavljam, poštovani dragi gledatelji, po prvi puta u našoj emisiji. Imala je brojnih razloga da bude i ranije s nama, ali ona ima jako puno posla. Dakle, i Švicarske nam je stigla draga i poštovana gospođa Ruža Študer Babić, urednica portala Moja domovina, predstavnica Hrvata u Savjetu Vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan domovine, dobitnica ovogodišnje nagrade Mreže žena Hrvatske, humanitarka, puno, puno toga. Dobar dan, iskrene čestitke na svemu što ste do sad ostvarili i na vašoj iznimnoj osobnosti. Poštovanje. Dobar dan i srdačno hvala što imam priliku, evo, nazočiti ovom snimanju sa ovim drugim krasnim ženama. Koje zapravo se itekako dobro poznaju, jer, poštovani i dragi gledatelji, draga Viktorija Matin, koja je predsjednica udruge Vukovarski leptirići,
već je bila u našoj emisiji, dakle prije kojih 10 godina. Da, bila je sama, ispunili smo cijelu emisiju i onda ste poslije toga tražili još, jer ste rekli upravo nam u Vukovaru trebaju i takve osobe, takve žene, takve pokretačice, pogotovo kad znamo da vukovarski leptirići okupljaju i djecu koje imaju teškoće u razvoju, ali isto tako i cijele obitelji. Viktorija, dobar dan i dobrodošli. Puno toga se promijenilo. Dobar dan, hvala na pozivu. Meni je također drago što smo ovako na okupu. Kako je Nives rekla, pomozimo zajedno. Mislim da zajedno možemo mnogo. Jer se mnogo toga i izdogađalo u proteklih 10 godina, ali s obzirom da smo rekli da je ključna riječ zajedno i osjećaj za drugoga, ipak nekako sa velikim poštovanjem bih voljela da vi nastavite, draga i poštovana gospođo Ruža, u inozemstvu. Je to jedna druga priča. Kad smo govorili o volonterima, hvala Bogu, imamo sjajnu udrugu Fra Mladen Hrkač koja je i prepoznata u inozemstvu. To nismo uspjeli reći. 2016. godine su udruga koja je dobila evropsku nagradu upravo zbog svih svojih rezultata. Ali kad smo govorili o volonterima, volonteri ovdje i volonteri u Švicarskoj, rekli ste to je druga priča. Evo da čujem malo u čemu je drugčije. Da, definitivno to je druga priča. Ove godine ja sam 41 godinu u Švicarskoj, znači jako dobro poznajem Švicarsku i švicarski sustav i usuđujem se reći kao osoba koja je 20 godina i u švicarskom društvu volontirala da jako dobro poznajem te razlike jer sam i na hrvatskoj strani dosta aktivna. Dakle, u švicarskom društvu ste vi kad volontirate i kad poklanjate što je danas definitivno svima nama najvrijednije, a to je naše vrijeme, iznimno cijenjeni. Dakle, vi ne zarađujete, ali to vam je, pogotovo u društvenom statusu, vi postižete znači određeno priznanje. I poštovanje. I poštovanje, ne samo od udruga ili od osoba kojima činite dobra djela, nego i od institucija. I od institucija. Ja imam određena priznanja koja sam u našem kantonu dobila jer sam bila aktivna na integraciji, dakle na nekih dobrih 10 godina. I to je ono što se vrednuje. Na drugoj strani, na hrvatskoj strani često puta dobijem pitanje od obitelji. Pa da, pa što ti imaš od toga? Što sad ti imaš od toga? Što si sad opet u Vukovaru? I onako umori se čovjek objašnjavati što imam. Nije u šoldima sve, rekli su naši zlatni, srebrni dečki prošle godine. Dakle, definitivno nije u šoldima sve. Jer kroz ove akcije se događaju ova krasna prijateljstva, stvara se nešto novo, a ono što se usuđujem isto izgovoriti, što smatram da je neiskorišteno, je taj ogroman potencijal hrvatskog iseljeništva i smatram da na toj mreži moramo svi raditi. Dakle, plesti čvršće tu mrežu. Valjda je Bog imao neki razlog kad je Hrvate razbacao po cijelom svijetu. Samo se trebamo malo kvalitetnije povezati i umrežiti i onda ćemo učiniti jako dobra djela. Ne samo materijalno, nego ljudstvo. Bez ljudi nema boljitka. I na tome, evo, ja sam jedna od tih niti koja plete tu mrežu između domovinske i izvan domovinske. Kako ste u tu svoju mrežu upleli i leptiriće? Dakle, u mrežu su se upleli leptirići. Da, upleli su, uletili su upravo tako u tu mrežu i mene spleli da kad sam prvi put došla, koliko ima to sada? Par godina. Došla u Vukovar, onako, imamo svi nekako slabo srce kad čujemo Vukovar. Međutim, ti leptirići su osvojili ne samo mene, nego Hrvate i Švicarske. Ja sam emotivac, pa mi je ponekad teško obuzdati one emocije, jer smo prošle godine, znači na dan Vukovara, 18. studenog, smo prvi puta u Švicarskoj imali dan zajedništva. Dan zajedništva ne možemo mi svi fizički nazočiti u Vukovaru, ali bili smo. Cijeli događaj je bila sveta misa i poslije svete mise je bio prilagođen program i poslije toga je bila pripremila jedna udruga
ručak i sve to što se je skupilo smo onda 31. prosinca opet donijeli vukovarskim leptirićima. Mislim da smo neki 4-5 puta dolazili ovako sa, ajmo reći, čokoladama iz Švicarske. I to je ono što je posebno, posebno lijepo i što mislim da kad vidimo Vukovar i onda kad vidim, znate, ja se znam i na Ljutitku, ljudi koji me znaju i poznaju, na Ljutiti zašto? Zato što smatram da neke stvari, sve to lijepo, svi smo mi dragi, ali neke se stvari moraju prozvati onim imenom kako i jeste. Dakle, kad ja vidim muku, između ostaloga gospođe Viktorije, koja je sama majka, koja je sama pogođena već tim da ima svoje dijete, kojemu se mora posvetiti 24 sata. I kad ja onda vidim švicarski sustav i mislim si, ljudi dragi, pa te žene, te majke se moraju žurno rasteretiti. Vukovarski leptirići nisu jedini projekt koji ja pratim, koji radi ovako sa djecom s posebnim potrebama. I upravo tu može ono iskustvo koje mi donosimo iz inozemstva gdje sustav funkcionira, to treba primjenjivati i na tome treba raditi. Sad bih vas molila prije nego što nam Viktorija zapravo ispriča priču o leptirićima, odnosno o jednom novom projektu. Upravo nam je važno da nam sad napravite distinkciju. Dakle, što bi Viktorija tamo u sustavu, u švicarskom sustavu imala, a ovdje nema? Zbog čega smatrate da treba imenovati jasno i glasno ovo što ćete sada imenovati? Gdje je problem? Dakle, imamo mi i vizionare i entuzijazme, imamo stručnjake koji znaju što nam nedostaje. Pa čujete, ako ja već u Vinkovcima imam koje je doslovce pred vratima Vukovara, imam jednu mladu Hrvaticu, dakle onu koju naš državni vrh rado poziva iz inozemstva, dođite, vratite se u domovinu. Dakle, imam jednu mladu ženu koja je sa svojom obitelji odabrala Hrvatsku. Vratila se prije 3 ili 4 godine, koja bi upravo ovoj udruzi bila itekako na pomoći. Međutim, nepriznavanje njene izobrazbe u Švicarskoj stoji tome na putu, što ne znači da ona već nije aktivna, što ne znači, dakle, već tu imamo prepreke. Imamo prepreke, to je samo jedan primjer, pošto sam ja u Savjetu vlade, imam i drugih primjera. Dakle, da mladi ljudi koji imaju savršenu izobrazbu negdje i onda dođu ovdje, žele raditi, međutim, suočeni su s tim da ne mogu, da moraju još se nadoškolavati. Recimo, gospođa koja ima dijete, ona ne može. Ona ne može i onda dolazi do tog da to još nije prepoznato. Nije prepoznato da ako u Švicarskoj to tako dobro funkcionira, dakle, ako je za ovo što je potrebno baš u vukovarskim leptirićima dovoljna strukovna škola, jer to se pokazalo kroz desetljeće da je dovoljna, a gospođa o kojoj pričam dobije kao odgovor ne od vukovarskih leptirića, nego na više mjesta gdje se je prijavila na natječaje, pa šta vi hoćete, pa vi uopće niste bili na fakultetu. Dakle, već tu imamo kamen spoticanja, jer raditi s djecom jedan fakultet nije dovoljno. Moramo najprije imati empatija i znanje. Točno. I tu je recimo taj obrazovni sustav švicarski koji je puno, puno, puno drugačiji, dakle, gdje se i strukovne škole jako, jako vrednuju. I onda tu dolaze ti mladi povratnici, dolaze do određenih prepreka gdje smatram. A ovako kao recimo primjeri djece koja su ovako kao sada vukovarski leptirići, tu vam ujutro u Švicarskoj dolazi jedan mali autobus pred vrata, uzima tu djecu. Djeca idu u te specijalne škole, ustanove gdje se s njima radi i ta djeca opet ovisi. Ima ih možda koji su samo po pola dana ili su cijeli dan i opet onda u 4 sata dolazi sve je uređeno, a majka za to vrijeme može imati normalan život kao svaka raditi, druga majka. I raditi između ostaloga, jer meni je stvarno ovo strašno, strašno vidjeti te mlade žene koje su 24 sata ili one još starije žene koje su, imamo evo u Lici jedan slučaj, dečko 24 godine, nije svoju kuću nikad napustio. Znači, ta se mama 24 sata, mislim, svi mi znamo da se već kao majka trošiš, ali tu je onda i ono fizičko. Dakle, te, smatram, žene treba zaštititi jer će one već jako rano izgubiti i svoje zdravlje. Ne znam da li uopće imaju vremena. Neće imati vremena za sebe, ni u kom smislu, jer su totalno posvećene svojoj djeci. Draga Viktorija, o kakvom projektu ćemo danas govoriti?
Vidjet ćemo, sad će naše kolege pripremiti reportažu, ali evo, izvolite. Pa evo, ja bih ukratko samo spomenula dakle, kako su nastali zapravo vukovarski leptirići, jer će roditelji koji su osnovali udrugu iz puke potrebe da svoje djeci osiguramo terapiju, ono osnovno pravo koje nisu imali, uključivanje u redovne vrtiće, škole i tako dalje. Danas su ti roditelji dakle, u prilogu i naša djeca rastu, imamo nove probleme, nove potrebe za njih. Znači, sad nam je u cilju zapravo stvoriti njima neku novu budućnost, zapravo jedan drugi dom gdje bi oni bili. Ukoliko se mi više ne budemo mogli brinuti za njih, razbolimo se danas, sutra. Nešto nam se još gore dogodi. Evo, sama sam obolila od karcinoma, tako da to nam je sad trenutno briga. Za ovo sve smo se izborili. Danas u Vukovaru imamo 170 djece s teškoćama u razvoju, različitih dijagnoza i dobi. Imamo 30 zaposlenih, s obzirom da nismo imali ništa. Zbilja smo postali veliki, prava jedna velika institucija i evo, nastavljamo dalje. Sve smo to postigli zahvaljujući prijateljima, donatorima. Imamo dobru suradnju sa gradom Vukovarom, sa županijom Vukovarsko-Srijemskom. Mnogo partnera, dobili smo i prvi veliki evropski projekt vrijedan 1,5 milijuna. To nam je prvi projekt s kojim ćemo zapravo uključivati našu djecu, integrirati u sportske klubove. Dakle, nisu dovoljne samo terapije gdje će oni vježbati i učiti. Bitno je to da oni to zapravo primjenjuju u svakodnevnom životu. Ono što stalno ističemo, poštovani gledatelji, da naša djeca, dakle, svako dijete s teškoćom je naše dijete, zaslužuje priliku i poštovanje. To je ono što u švicarskoj sustav upravo omogućuje. Dakle, i djetetu, ali isto tako i njihovim roditeljima. Vi ste sve to zaslužili. To što ste uspjeli, to je zato što ste vi toliko se predali, kao i uglavnom roditelji koji su bitna nadopuna ovom sustavu kad on nije učinkovit. Dakle, uvijek govorimo, jako puno se napravilo, ali bitna je interdisciplinarnost, bitno je umrežavanje, bitno je ukazivanje na ono što bih još mogli napraviti, a pogotovo učiti od primjera u inozemstvu. Idemo sad vidjeti na primjeru tko su to zapravo leptirići, idemo ih malo bolje upoznati. Iako ima 11 godina, Lorena samostalno ne govori i ne hoda. Pri porodu joj je teško oštećen mozak i boluje od cerebralne paralize. Fizički postane teško kad su djeca sve veća. I sad naši životi su to poprilično ostanu na stand-by-u jer je sve podređeno njima. Ja se bojim bilo šta da mi se desi, da slomim ruku, ja ne znam kako ću s djetetom jer ja nju moram dizati sve. Udruga Vukovarski leptirići i 9-godišnjem Nikoli drugi je dom. No njegove roditelje već brine što će biti s njim kada oni ostare ili se razbole. Nisam imala nikakvih ideja, ni ne znam ni uopće onako gdje bi, šta bi. Nekako mi se još to čini sve daleko, mada nije naravno. I zato njihovoj djeci ova vukovarska udruga planira kroz projekt stambenog zbrinjavanja omogućiti jednoga dana život u zajednici. Moj san je da oni imaju svoju sobu, kuhinju i tuš. Lijepo da imaju dom neki, da se osjećaju da su to oni kod kuće. Ja? I oni sebi planiraju kako žele živjeti u biti. Idu sami, s nama, jel? Meni pravu, kuhaju, radu, hobi imaju, plivanje, imaju kazalište, kino. Roditelji djece s poteškoćama pozdravljaju ovu ideju s oduševljenjem. Jel, di ćemo mi s njima? Ima on mlađeg brata, ali ja ne mogu na njega svaliti odgovornost da on brine danas, sutra, on će imati svoju obitelj. Već mi sebi postavljamo ta neka pitanja, pa šta će biti za 5 godina, pa šta će biti za 10, pa šta će biti za 15, i onda već u glavama mi to nekako šta bi se moglo, svi imamo neke planove, neke ciljeve, sad je super je što je počelo ovako, znači da se djeca ne stavljaju institucije. Stan s odvojenim sobama u kojima bi živjeli mladi s invaliditetom i intelektualnim teškoćama imali bi 24-satnu skrb, a u zajednici bi bilo smješteno do 6 osoba. Evo nas, poštovani dragi gledatelji. Dakle, ono što smo rekli, bitan nam je sustav, bitno je da svi mi u zajednici zapravo osjećamo obvezu da problem
nekog člana obitelji ne smije biti problem isključivo te obitelji, niti malo šire zajednice, nego to mora biti problem cijelog društva. Dakle, mi svi moramo tako početi u svakome danu jednostavno osjećati drugoga, duhovno rasti, kako smo i počeli sa početkom emisije. Dakle, u kojoj ste vi sad fazi? Dakle, što sad? Gdje ste? Ovo je sada samo ideja. Zapravo mi smo na samom začetku. Uh-huh. Dakle, već sam spomenula da su ovo majke koje su od samog početka uh-huh. i osnutka udruge. Uh-huh. Puno smo radile sve zajedno. Puno je bilo i medijske borbe. Izborile smo se za sve i mogu reći u svoje osobno ime uh-huh. i u njihovo ime da smo jako umorne. Uh-huh. Mislim da imamo pravo biti majke drugoj djeci. Zdravoj djeci, da imamo pravo biti supruge, uh-huh. prijateljice, da imamo pravo imati svoj hobi, odmoriti se. Mi kad smo bolesne, znači to su već velika djeca, sama 13 godina nisam mogla biti bolesna. Uh-huh. Sada 10 mjeseci imam karcinom, kemoterapiju, ja sam na nogama. Uh-huh. Znači ja nemam taj period odmora, ne, jednostavno i sve ove majke koje su ovdje. Mislim da bi takva jedna pomoć, takva jedna institucija u kojoj imamo zapravo ideju napraviti dvije sobe koje bi nazvali bi ih dežurne sobe, gdje bi recimo sada kada se dogodi neki problem, bolest, bilo što, i ne mora biti samo bolest, ne mora biti loše, da jednostavno supružnici žele otići na odmor, na vikend, da ostave svoje dijete, znači znamo gdje su. Uh-huh. Zaposlit ćemo ljude koje ćemo mi odabrati, koji će se brinuti za našu djecu, da jednostavno cijela ta obitelj lakše funkcionira, da imamo malo odmaka, malo odmora, jer to je zapravo 24 sata skrb i rad. Nemaš godišnji odmor, nemaš dnevni odmor, uh-huh. nemaš tjedni, tako uh-huh. da zbilja nam pomoć treba. Uh-huh. Evo sad mi je ovo prilika, poštovani i dragi gledatelji, da se prisjetim i gostovanja Marine Bartulović-Rogišić, dakle iz Kolibrića, koja zajedno sa roditeljima, dakle i sa majkama i očevima, inzistira i moli i preklinje za mogućnost da njihova djeca dobiju spinrazu. Evo upravo te riječi koje nam je sada uputila draga Viktorija Matini je jednako tako rekla gospođa Rogišić, koja je također oboljela od karcinoma i bori se 24 sata i skrbi za svoje dijete. Dakle, vidite kakvo smo mi društvo. Dakle, ovaj problem koji smo sada čuli, mi moramo osjećati. Dakle, i ova emisija ima za intenciju da nakon što se završi, da se nastavi o tome pričati. I da si onda pomislite na vaš vlastiti život kad se uspoređujete što vi nemate. A zapravo trebamo biti zahvalni i ponizni što imamo. Što u ovom danu imamo. I kad već imamo, a imamo zdravlje, imamo jedni druge, moramo imati srce i snage i smjelosti da pomognemo onima koji trebaju ovo najosnovnije. Jer oni to zaslužuju. Dakle, po svim mogućim ljudskim pravima, kakvim god hoćete, oni to zaslužuju. Dakle, na nama zajednici je da se organiziramo i da im to pravo damo. Jednako tako, u vašoj udruzi Fra Mladen Hrkač čuli smo toliko puno volontera, toliko ste sa svojim vjerodostojnim primjerem i življenjem te udruge koja je zapravo živi organizam, poštovani i dragi gledatelji. To nisu samo stanovi, to je puno više od toga. Dakle, lijepo je rekla i gospođa Ruža, najveći darovi su naše vrijeme, naše emocije, ljubav na djelu, to je ono što mi trebamo dati i moramo percipirati i vrednovati. Također imate sada u planu jedan veliki projekt koji se mora oživotvoriti jer ste postali premali za mnogobrojne potrebe, za mnogobrojne ljude koji vas trebaju, ali morate im reći nemamo resurse. Tako, evo, Viktorija možda najbolje je ukazala upravo na kompleksnost tog problema, jer kad je osoba bolesna, nije sad stvar samo osoba je bolesna, nego sve ove poteškoće da bolesnom mm-hmm. djetetu ili bolesnom suprugu ili bolesnoj, ne znam, kćeri, treba zdrava mm-hmm. mama, zdrav otac, zdrav brat, zdrava sestra ili već
koga imaju u svojoj obitelji. Znači, oni trebaju imati normalan život i biti dobro. Mi smo kroz evo projekt sa upravo udrugom Vukovarski leptirići, kad smo pokrenuli projekt Pomozimo zajedno za sretnu obitelj tijekom liječenja, upravo to da moramo i održati obitelji, da obitelji moraju biti zajedno, da dijete mora imati tu podršku, da dijete mora imati podršku za svakodnevnicom i svemu tome. Ono što je jako bitno je upravo to psihofizičko stanje. Znači, ali čak i više aspekt taj na psihološkom stanju, zato automatski kad ste dobro psihički, ste onda bolje i fizički. Sve ove materijalne poteškoće, naravno da je teško i da ih treba prevladati, ali ova psihološka podrška je nešto što čovjeku treba više odići. Onaj mir, ono što su tako roditeljice, majke su rekle, ne smijem niti pomisliti što će biti kad on odraste ili kad ja više budem starica i neću više moći. Taj mir nama treba. Tako svima je, mi kroz naše evo djelovanje, naši volonteri svakodnevno idu po bolnicama da bi majka koja je tu sama s djetetom mogla otići 2-3 sata doma, oprati kosu, istuširati se, napraviti neko jelo djetetu. Njoj to znači više od bilo kojeg novca na svijetu. To je ono što smo evo cijelu emisiju spominjemo, da trebamo biti ljudi, da stvarno moramo imati osjećaj jedni za druge i odvojiti dio sebe. Jer u tom davanju sebe ćemo, vjerujte mi, više primiti nego što ćemo mi dati. Čovjek nekako tek tako može po meni spoznati tu istinsku ljubav. Mi smo kroz sve ovo naše djelovanje uvidjeli u biti koliko su nam kapaciteti nedostatni, iako se širimo iz godine u godinu. Krenuli smo s jednim smještanim kapacitetom, sad smo na 6 smještanih kapaciteta, kontinuirano unapređujemo socijalne usluge koje mi pružamo, znači od smještaja, prevoza, prehrane, psihološke podrške, duhovne podrške. Trudimo proširiti naš krug djelovanja na druge skupine i na starije osobe i na branitelje, na druge skupine koje trebaju tu psihološku podršku, a sve s jednim ciljem, da unaprijedimo tu kvalitetu života, bilo da je bolest u pitanju, bilo da su nekakve druge poteškoće u pitanju. Mi smo 2016. godine dobili pravo građenja na gradskom zemljištu od grada Zagreba na čelu sa gradonačelnikom grada gospodinom Bandićom i krenuli smo u projekt izgradnje doma Fra Mladen Hrkać. Dom Fra Mladen Hrkać je jedna uistinu velika priča koja već sada uživa jako veliku podršku i od predsjednice Republike Hrvatske, Vlade Republike Hrvatske, sa brojnim iseljeničkim organizacijama i predstavnicima različitih institucija u iseljeništvu. To će biti dom kapaciteta negdje oko 220 osoba, znači dom veličine 6000 neto površine. Biće smješten u Dubravi pored Franjevačkog samostana. Lokacija je izabrana iz više razloga. Prvo zbog blizine i Franjevačkog samostana koji je nama tu od samog početka, gdje je našim korisnicima ta podrška duhovna uistinu jako, jako velika i vjera je ono što ih i drži. A s druge strane, blizina svih medicinskih ustanova, zato što su i naši sadašnji kapaciteti nadomak svih tih važnih medicinskih centara, upravo zato što ljudi imaju jako puno poteškoća putujući ukoliko su jako udaljeni od bolnica, što naravno utječe na tu kvalitetu života. Dom će biti koncipiran način da ćemo funkcionirati kao, ajmo reći, i sada, ali na puno većoj i na puno kvalitetnijoj razini. Imat ćemo 55 smještanih jedinica različitog karaktera, kao što i sada naši stanovi funkcioniraju, tako da možemo primiti različite skupine ljudi sa različitim poteškoćama, i osobe s invaliditetom i druge, naravno, skupine. Tako će i ti kapaciteti biti prilagođeni za više člane obitelji, za obitelji koje će možda čine majka i dijete, za osobe s invaliditetom, za osobe koje u određenoj fazi liječenja trebaju izolirane i sterilne uvjete boravka. I tu će biti, naravno, i svi popratni sadržaj od medicinskih prostorija, od prostorija za različite terapije, individualne, grupne, radne, senzorne, neurološke i tako dalje. Zapravo, znači, vi govorite da će to u punom smislu riječi biti ne zgrada, nego dom. Tako je, upravo to. To će biti dom. Upravo to, jer svi naši korisnici sada, kad svjedoče, prvo što će istaknuti je da su ovdje našli svoj drugi dom i svoju drugu obitelj. I mi želimo nastaviti dalje tako u okviru doma, kažem, na jednoj puno većoj i puno kvalitetnijoj razini, sa naglaskom na tome da ćemo moći primiti puno, puno veći broj ljudi. Nama je sad u ovom, mi smo završili već određene faze u smislu idejno natječaja za
za idejno arhitektonsko rješenje, faza izvedbenog projekta je u tijeku, u fazi smo ishođenja lokacijske dozvole, nadamo se da ćemo pravomoćnost građevinske imati sljedeće godine i tijekom ovog cijelog vremena od kad smo krenuli s projektom, mi već kroz različite akcije i različite događaje se trudimo uključiti i fizičke i pravne osobe i informirati širu javnost, što jedinice lokalne jest i područne samouprave, što ovo jest i da su oni već sada uključeni na neki način kao članovi podupiratelji kroz zakladu Fra Mladen Hrkač, u čijem je fokus upravo to, znači pomaganje osobama, ali kroz gradnju i opremanje i održavanje ovog doma. Nama je već sada, možda i ovu godinu, ali pogotovo sljedeće godine koje slijede, je cilj da uključimo sve jedinice lokalne i područne samouprave i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, ali i šire, da se uključe kao članovi podupiratelji, zato što iz svih tih gradova, iz svih tih općina, iz svih tih županija dolaze nama osobe na našu, ajmo reći, skrb i koriste našu pomoć i naše usluge. I to nam je sad u ovom sljedećem periodu i periodu koji je iza nas, dom je u fokusu svega toga i u fokusu pomoći svih ljudi koji nam se obraćaju. Hvala lijepa. Draga gospođo Ruža, ja znam da ste vi osvjedočena humanitarka. Brojni su mi gledatelji vas već više puta predlagali kao gošću. I sad kad slušamo ovako ovaj izgradnju ovog doma ili izgradnju drugog jednog doma ovako u Vukovaru, molim vas da mi opet napravite usporedbu sa Švicarskom, odnosno sa inozemstvom. Vi ste kroz svoj humanitarni rad prepoznali i upoznali mnogobrojne i civilne udruge, ali isto tako i sjajne pojedince. Ono što zapravo nam uvijek puni srca, to su dobri ljudi koji su spremni odmah osjetiti to je to, idem se tu dati. Molim vas, kako je sa vašom tamo zakonskom regulativom, odnosno sa institucijama, je li oni prepoznaju dobrobiti ovakvih inicijativa, ovakvih civilnih udruga? Moram podsjetiti, poštovani gledatelji, to znam često reći, gotovo je 50.000 različitih civilnih udruga, ali jako je važno što ćemo uzeti za prioritet. Je li za prioritet dijete sa teškoćom u razvoju ili netko tko se bavi hobijem cvijeća ili ne znam čim? Kako je to u Švicarskoj uređeno? Dok vas ovako slušam, meni tak, vrti se film, vrte mi se te slike. Uspoređujem, vizualno onako uspoređujem i mislim se, koliko ste rekli civilnih? 50.000. Ne znam, evo, moram priznati, ne znam koliko ih ima u Švicarskoj i već tu su dva svijeta različita. Pošto sam i sama osnovala ovdje jednu udrugu iseljenika povratnika i bila suočena sa nekim administrativnim, da ne kažem, stvarno sam... Zavrzlamama. Bila sam ono začuđena, jer sam i u Švicarskoj bila predsjednica jedne udruge 12 godina i član drugih udruga. Već tu sve kreće, da kažem, od udruga, a da ne govorimo o samom tom uređenom društvu. U Švicarskoj se ne može dogoditi ono što se meni događa kroz višegodišnji humanitarni rad, da dođem negdje, upravo to što sam spomenula malo prije, i da je tu neko, jedna majka suočena, prepuštena sama sebi 20 i više godina. To se jednostavno ne može dogoditi. Isto kao što se ne može dogoditi da imali smo... Potpredsjednica sam Hrvatske humanitarne udruge u Švicarskoj i imali smo djecu koja su dolazila na protonsko zračenje, znači iz Hrvatske. Oni su 7 tjedana morali biti u Švicarskoj i zdravstveno mi je preuzimalo, recimo, troškove putovanja, liječenje djeteta, ali smještaj 7 tjedana biti u Švicarskoj je jako, jako skupo bila. I onda smo te ljude upoznali. Slučaj je htio, prva obitelj je bila iz Vukovara i 5 godina poslije toga, kad god dođem u Vukovar, posjetim tog malog anđela. Evo, nalazi su i dan danas dobri. Ali hoću reći, ti su se ljudi sami morali za sebe brinuti. Kad vi u Švicarskoj imate bolesno dijete, imala sam moj sin, je išao na operaciju, znači ja imam meni, ali mi imamo i drugčiji sustav zdravstvenog osiguranja. Dakle, ja sam mogla biti uz moje dijete, nisam morala spavati na stolici, kao što vidim da spavaju ovdje neke mame u bolnicama i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su dva svijeta, jednostavno dva svijeta različita i previše bi vremena uzelo da idem sad u detalje, a
ali vratit ću se opet na ono. Dakle, tu je ljudstvo, potencijal ljudi koji su upoznali te sustave ne samo u Švicarskoj, nego u svim zemljama koji funkcioniraju. To trebamo primjenjivati. Ja tu imam primjere, recimo i u školstvu. Ili, mislim, znate, ja sam uvijek u životu gledala prema boljima. Tako je. I učila od boljih. Točno tako. Pa ako to funkcionira u jednoj dobroj Švicarskoj, pa ne možete mi onda, kao što sam dobila tu u Hrvatskoj odgovor kad sam zbog ove naše Tine pitala, pa dajte ljudi, kako ne možete se potruditi rješavati ta pitanja, jer ta Tina nije jedini primjer. Kroz portal se meni sve više ljudi javlja koji su suočeni s tim. I dakle, ja sam tu potaknula to pitanje, međutim, ništa se nije dogodilo. Ništa. Mi ne rješavamo to. Pa to je već ključ. To je već ključ ako već želimo potaknuti. Jer ja vjerujem da ta Tina kad nju neko iz Švicarske upita, hej, kako ti je? Ona ne može govoriti puno optimizma jer ona ne može raditi ovdje ono što voli. Ona voli i ono što raditi, zna. Točno, ona voli raditi. Ona je, znači, njegovateljica, stručnu ima izobrazbu, plus da je još u Švicarskoj se dodatno da bi mogla točno djecu s posebnim potrebama. I ako se ne varam, 7 ili 8 godina je radila u struci. 17. Ali sa djecom. Sa djecom. 17 godina, znači radnog iskustva u Švicarskoj. I ovdje dođeš u domovinu i ništa ti se ne priznaje. Znači, već mi imamo toliko tih problema koje treba rješavati i koje treba tematizirati. Ali evo sad kad vas slušam, da, opet si mislim, jedna Švicarska, red, rad, disciplina, ali još jedna stvar, odgovornost. Pa naravno. Tamo postoji odgovornost. Da. Ovdje, dakle, žena koja je došla, koja ima sve ove, dakle, u struci se potvrdila, dakle, ima rezultate, dakle, nitko neće odgovarati zašto nije dao njoj šansu, a ne samo to, nego koliko su brojna djeca ostala bez takve jedne kvalificirane osobe. Točno. Dakle, to je ono. Točno. Dakle, nema tu odgovornosti. To je nešto, poštovani dragi gledatelji, što moramo zapravo temeljno mijenjati. Dakle, moramo temeljno, sustavno odraditi sve ono što nije dobro, učiti od drugih i zapravo nam u fokusu svega uvijek treba biti korisnik, odnosno dobrobit čovjeka. Je li to dijete, je li to neki odrastao bolestan čovjek, ali kojemu treba pomoć i zdravstvena, ali u svakom smislu. Dakle, svi mi moramo, kao što smo im počeli, dakle, moramo biti nadopuna, moramo biti podrška svakoj obitelji. Vi ste još nešto htjeli reći kad govorimo o tome što bi valjalo mijenjati. Svi smo mi puna usta Vukovara i Slavonije i nesretni smo što ljudi odlaze negdje gdje je nešto uređenije. Ali što bi još trebalo upravo u tim manjim mjestima, pogotovo u mjestima za koje smo emotivno vezani, što bi još trebalo odraditi? Ne samo dati podršku, moralnu podršku, to je sve. Riječi nisu dovoljne. Mi moramo na djelu pokazati koliko nam je stalo. Tako je. Pa evo, s obzirom da Leo ima 13 godina, recimo da ja 13 godina pričam uvijek isto. Što znači da se stvari mijenjaju vrlo, vrlo sporo. To je ono što je problem. Dakle, već dugi niz godina pričamo da postoji deficitaran stručni kadar koji treba raditi sa našom djecom. Kvote se ne povećavaju. To znači godinama pričamo. S druge strane dobijemo jednu kvalificiranu osobu koja se vratila kod nas, ali ona za naše uvjete, za naš rad nije dovoljno dobra. Te stvari. Jednostavno, stvar je u tome da su roditelji nekad uslijed toliko puno loših iskustava, nemoćni i, kako ste nedavno rekli, umorni. Mi smo se umorili. Ljudi, dajte nam. Tako je. Njihovi odgovori su zapravo, znate, pa mi smo veliki sustav, pa mi ne možemo. Ali ko je sustav? Mi smo sustav. Koja je svrha sustava nema svatko podršku? Tako je, ali mi smo ti koji trebamo mijenjati sustav. Mi smo ti koji trebamo napraviti nove pravilnike. Naši pravilnici su stari, što od Marije Terezije. Nemaju veze sa 21. stoljećem. Na kraju krajeva postoji i konvencija o pravima osoba s invaliditetom koja je iznad svakog zakona. Ali s obzirom da nam emisija polako ide kraju, poštovani i dragi gledatelji, imamo jednu priču jednog mladog čovjeka koji itekako će unatoč svim teškoćama nam svima pokazati kako valja biti zahvalan i ponizan i sretan za najveći blagoslov življenja. Poslušajmo ga.
Rutinski zadatak u sekunde se pretvorio u tragediju. Prilikom kontroliranog deaktiviranja minsko-eksplozivnih sredstava nešto je pošlo po zlu. Umjesto s odgodom, eksplozija se dogodila odmah i gotovo ga stajala života. Sjećam se da sam zapravo sam bio priseban pri svijesti do dolaska u bolnicu gdje sam se ugasio. Nisam bio svjestan stanja ozljeda, šta je sve se dogodilo, ali teško mi malo o tome sad priča. Nisam vidio, nisam čuo dva mlažnjaka u ušima. I tu sam se gasio i zamolio Boga da mi sačuva. Reka nemoj zaspati, izdrži. Našao sam se u jednoj prostoru nekako između svjetova, ne znam kako objasniti. Pa bile su ozljede, amputirane su odmah u startu, potkoljenice, noge od samog eksploziva, šake vjerojatno su stradale, vid od siline, jer nisam imao zaštite osim odore vojne. Strada je sluh, oba bubnjića se pukla i pluća, a da ne govorim opeklene drugog, trećeg, četvrtog stupnja. U komi je bio puna 52 dana. Nakon buđenja počela je borba za prava. Imao je potporu mnogih. Osoba koja je sve izgubila, praktički sve zdravlje, samostalnost, praktički ovisim o drugoj osobi, ali to moja obitelj najviše i prijatelji, svi ljudi oko mene, ja sam eto primio to ohrabrenje, čak i ona najmanja riječ podrške i i molitve upućene mene koje su sve to skupa pratile i tako razvijao se jedan duhovni rast, a duh je vukao tijelo. Ajmo, možeš. Iako u nevoljama, ne predaje se. I onda kreće borba i onda mi shvatimo da je nama to nedostižno. Da mi ne možemo baš kupiti protezu koja vrijedi 500.000 kuna ili slušne aparate koji su za njega zaista jako dobri i puno mu pomažu. Njihova puna cijena je 44.000 kuna. Kvalitetna, ali skupa pomagala jedina su mogućnost za normalniji život. Ove su ih put uspjeli nabaviti zahvaljujući pomoći dobrih ljudi. Naši srebreni, za nas zlatni, su mu donirali novac za te proteze i ta pomagala koja su mu potrebna. I mi smo s tim novcem otišli u Njemačku, da tamo u nekoj klinici koji jako dobro rade, imaju tih čuda more, s obzirom da njemačke klinike imaju sve dostupne materijale i to bogatiji su od nas. I onda smo otišli tamo na opskrbu protezom. Dobio je tu protezu noge. I dobio je nekakve stvari koje ljudima ovako kad vidite se čine tako jednostavne, ali to nije baš toliko jednostavno. I svjesni su da neće biti. Zašto u ovakvim teškim borbama ovisiti o humanitarnoj pomoći, pitaju se. Prošle su 3 godine od njegova stradanja. 2 je proveo na terapijama u Varaždinskim Toplicama. Iako je 100% invalid, želi biti aktivan član zajednice. U strašnoj tragediji nije izgubio nadu, a uvjete bi mu trebao osigurati sustav. I za to se sada bori. A ako svaka borba može završiti pobjedom, za Josipa ima nade. Ovo je, poštovani i dragi gledatelji, zapravo svima nama lekcija o življenju, lekcija o zahvalnosti i poniznosti. Moram vam se zahvaliti, drage moje i poštovane. Emisiju mi svakako nastavljamo i dalje živjeti, možda ne raditi u studiju, ali svakako živjeti. Hvala vam na svim vašim poslanjima, životnim poslanjima. Nisu, poštovani i dragi gledatelji, ove drage žene ovdje slučajno, ali da bi one mogle i dalje nastaviti svoj sjajni rad, moramo im se svi pridružiti, ali u svakome danu. Evo, neka nam ova priča ovog mladog čovjeka bude zapravo pouka koliko moramo biti zahvalni za sve što imamo, a ako možemo, a svatko od nas može u svakome danu imati najveće darove za drugoga, svoje vrijeme, emocije i spremnost da djelujemo onda kad drugi to trebaju, a ne onda kad mi ne znamo šta bismo sami sa sobom. Svako vam dobro, poštovanje i volite se, dragi poštovani gledatelji.